Pozdrav i dobrodošli. U današnjoj epizodi pričat ćemo o potrebi za opravdavanjem. Potreba za opravdavanjem je nešto na što bih rekla da nitko od nas nije u potpunosti imun, ali je definitivno nešto što možemo uvelike reducirati kroz osobni razvoj i zapravo što se više penjemo na toj ljestvici samosvijesti i osobnog razvoja, to je ta naša potreba manja. E sad kada pričamo o potrebi za opravdavanjem, onda tu imamo različite teme i dijelove našeg života oko kojih se imamo ili nemamo potrebu opravdati. Netko će imati potrebu opravdati zašto radi nešto drugo u odnosu na ono što je studirao, odnosno diplomirao. Netko će imati potrebu opravdavati se Zašto još uvijek nije u ozbiljnoj vezi iako ima X godina? Netko će se pak pokušavati opravdati zašto je sretan, a netko će se opravdavati uvjeravajući drugu osobu da nije onakav kakvim ga ta druga osoba smatra. E sad ono što je vrlo zanimljivo je da zapravo ta naša potreba da opravdamo bilo koji dio sebe ili svog života je blisko povezana sa onime što mi o sebi mislimo i vjerujemo i na taj način nam tuđi komentari zapravo jako lijepo mogu poslušiti kao ček lista da provjerimo sami sa sobom gdje su neka polja na kojima mi još uvijek imamo prostora za rad. Daću jedan banalan primjer prije nego krenemo na neke malo dublje teme. Ukoliko netko kaže Sara imaš predugačku kosu, a ja sam s druge strane sasvim zadovoljna sa dužinom svoje kose. Ja se vrlo vjerojatno neću imati potrebe opravdavati i objašnjavati toj osobi zašto je upravo ova dužina kose za mene idealna, iako primjerice moja blizanka ima znatno kraću kosu. S druge strane a ako sam ja taman u periodu života kada razmišljam o tome je li mi kosa preduga, bi li ju trebala skratiti, oduzima li mi previše vremena, bilo da odem u frizerski salon ili da sama doma uređujem kosu, da li je to previše vremena, da li sam s time zadovoljna. I onda ako mi u tom trenutku netko sa strane kaže e Sara kosa ti je preduga, ja bih kao prvo u tom trenutku mogla to doživjeti kao napad zato što i sama nisam onako čvrsto na tlu po pitanju te teme, a onda i opravdavati se i objašnjavati zašto je trenutno dugačka kakva je ili pak ići u protu napad i pitati tu drugu osobu pa zar ne vidiš da i sama nisam sigurna kud me još i ti Kud mi sol na ranu stavljaš i tako dalje. Naravno, sad dužina kose je tu zaista banalan primjer, ali je metafora za sve neke druge puno važnije dijelove nas, naših odobira u životu koje imamo potrebu objasniti, a ta onda potreba za objašnjavanjem i opravdavanjem oduzima jako veliku količinu naše energije. S druge pak strane ponekad ćemo reći, ali ja sam zaista ok sa ovim nečim, bilo da je to neka tvoja osobina, odluka ili bilo što drugom, ajmo reći pod navodnicima dužina tvoje kose, a svejedno me smeta to što je ta druga osoba rekla i svejedno na neki način imam potrebu opravdati se ili barem da ta druga osoba shvati da je u krivu. U tim trenucima kada osvijestiš da koliko god si ti sam ili sama ok sa tim nečim, ali te svejedno jako smeta jako žulja i ne možeš to pustiti sa strane što ta druga osoba to ne vidi takvim i pogotovo ako u tom trenutku sjetiš jaku emocionalnu reakciju bilo tugu ljutnju bijes potrebu da se svađaš da joj dokažeš suprotno što god da je onako jako emocionalno nabijeno u tom trenutku će ti koristiti pitanje na što me ova osoba ili ova situacija podsjećaju jer ukoliko si ok sa tim, ime dakle dužinom kose a svejedno je emocionalna reakcija izražena znači da je taj događaj trigerirao neku staru nedovršenu priču za tebe koju još uvijek nisi razriješio ili razriješila i koja čeka da ju razriješiš E sad da se vratimo na onaj prethodni primjer gdje ti osobi želiš objasniti da je tvoja dužina kose za tebe u redu i da je ta dužina sasvim ok i pokušavaš nju uvjeriti da ona promijeni svoje mišljenje i da i ona vidi da je ta dužina ok. Tu onda pričamo zapravo o tvojoj težnji da druga osoba vidi stvari u svijetu onakvima kakve ih ti vidiš odnosno doživljavaš. Jer dogod ti imaš potrebu drugu osobu uvjeriti u nešto, opravdati joj svoj stav i pokazati joj da je tvoj stav ispravniji od njenog, do tada zapravo pokazuješ da vjeruješ da postoji jedna percepcija koja je ispravnija od druge. Dakle, jedno mišljenje koje je ispravno i to po mogućnosti tvoje i tuđe koje je pogrešno. A zapravo ono što je važno da razumijemo je da dvije istine mogu stajati jedna pored druge. A to znači da ta dužina kose koju ti imaš za tebe može biti taman, a za drugu osobu predugačka i da je jedno i drugo ispravno i istinito ovisno o tome iz čijih cipela promatramo. E sad, mi možemo težiti tome da osobu upoznamo sa svojim cipelama, sa pozicijom iz koje mi polazimo i da joj pokažemo zašto je to nešto za nas takvo, ali naše očekivanje da druga osoba čuje i doživi nešto točno onako kako smo mi rekli i zamislili je zapravo nerealno očekivanje zašto zato što svaka osoba kada sluša određene riječi te riječi provodi kroz svoj filter iskustava a to znači da poput one igre dječje gluhog telefona od jedne do druge osobe će se dogoditi određeni šum u komunikaciji. Taj šum se događa radi razlike u našim iskustvima i s obzirom na različita iskustva mi ćemo i različito dodjeljivati značenje određenim riječima, stavovima, izborima, odlukama i tako dalje. Uzmimo za primjer da ti odlučiš dati otkaz i pokrenuti svoj posao i tražiš od svojih roditelja da te podrže u toj odluci. I sad zamislimo da ti tvoji roditelji kada su bili tvoji godina su također se okušali u poduzetničkim vodama i da su propali u tome, odnosno nisu uspjeli i morali su se zaposliti negdje i proći taj težak period bankrota, vraćanja na stari posao, dakle cijeli jedan onako niz i spektar loših iskustava. Oni iz tog svog iskustva, iz tih svojih cipela ne mogu neutralno čuti kada im ti dođeš sva entuzijastična sa idejom e ja ću pokrenuti nešto svoje i dajem otkaz na poslu gdje sam trenutno. Dakle, njihovo iskustvo i njihova priča daju boju tome što oni čuju. I oni će iz tog svog iskustva biti previše negativni prema tome, možda previše oprezni, previše zaštitnički nastrojeni iz tvog kuta gledanja. A za njih što god da ti kažu i koliko god da te upozoravaju, premalo je. Jer ne žele da ti ponoviš ono što se njima dogodilo. Rješenje koje se tu može pronaći je zapravo u tome da što god nam druga osoba rekla, bilo da nas okarakterizira nekakvima, bilo da nas smatra da smo loši nego što mi sebe vidimo, bilo da mi doživljavamo da ne vjeruje u nas, da nam nije podrška ili bilo što, ono što će nam zapravo olakšati je da se pitamo iz koje pozicije i iz kojih iskustava, iz kakvog svijeta dolazi osoba koja mi ovo govori i mogu li s obzirom na njena iskustva i na nekakav njen životni put uopće očekivati da me razumije na način na koji ja to trebam i želim i da me podrži na način koji ja smatram da je dobar za mene. Primjerice, kada bih ja očekivala podršku od svog oca u obliku pitanja e pa ajde reci mi što je to što ti radiš, kako ti ide, pričaj mi o svojim edukacijama, što si novo naučila, zašto si se odlučila za drugu psihoterapijsku školu, što dobivaš tamo, što učiš. Ja bih vrlo vjerojatno bila izrazito frustrirana zato što to nije njegov svijet, on to nema u svojoj paleti iskustava i to nije nešto što mi on može pružiti. Ja njemu mogu reći, e jako želim da me to pitaš i on će me jednom ili dva puta pitati kada će se na namjerno prisjetiti toga, ali zapravo nakon nekog vremena će mu to ispariti i on jednostavno se toga više neće sjetiti. S druge strane, on kada mene nazove vikendom i pita e što si ručala, ja onda znam da je to njegov način na koji mi on pokazuje brinem za tebe i važno mi je kako si. I od kada to znam, naš je odnos puno bolji, iako se on nije promijenio. Jedino što se zapravo u toj priči promijenilo je moja percepcija, odnosno moje razumijevanje njega i na temelju toga značenje koje pridajem njegovim riječima i njegovom ponašanju. I zaključila bih ovaj podcast sa svojim pogledom na to zašto opravdavanje drugim ljudima nema smisla. Ono kako ja to vidim je da ljudi koji su prošli put koji je sličan nama, odnosno našem putu će i onako razumjeti naše odluke, poteze, rezultate, želje i izbore zato što su prošli nešto slično i iz tog vlastitog iskustva mogu razumjeti ono naše s druge strane ljudi koji nisu prošli naš put, odnosno niti nalik našem putu, koliko im mi objašnjavali, neće moći razumjeti zato što oni nemaju to ili slično iskustvo. Uzet ću ovdje za primjer dva najekstremnija primjera koju u društvu većinu ljudi bodu u oči, a to su sreća i novac. Ukoliko je netko prošao dug put osobnog razvoja koji je uključivao i psihoterapiju i periode velike tuge, odnosno ispoljavanja emocija koje su dugo čučale u nama i periode propitivanja što je meni ovo uopće trebalo, s ovim uvidima sad ne znam što da radim, ne mogu nazad, ne mogu niti naprijed periode straha od suočavanja sa sobom i onime što ćemo na tom putu uopće upoznati i sresti, jer kada se suočavaš sa sobom bojiš se da ćeš otkriti neki dio sebe koji ti se ne sviđa i za koji ne želiš da je dio tebe i taj period u kojem ti je bila potrebna hrabrost da uđeš u sebe, duboko u svoje emocije, da se vratiš u neka rana iskustva koja su ti bila teška i zahtjevna i koja ti nimalo nisu ni danas lagana dakle osoba koja je prošla to takozvano sito i rešeto osobnog razvoja a ne onaj sami šlag na torti koji je vrlo ugodan i vrlo zabavan ta će osoba moći razumjeti što znači živjeti ispunjeno zadovoljno autentično bez potrebe da se tu nešto puno objašnjava i razlaže s druge strane osoba koja na površini radi na sebi ali nije još uvijek upoznala neke dubine osobnog razvoja će osobu koja izgleda sretno smatrati osobom koja izmišlja koja dijelove sebe gura sa strane ne prikazuje koja laže izmišlja zato što ona nema to iskustvo da je zaista takav život moguć i da je takav podržavajući odnos sa sobom moguć isto tako vrijedi i za novac osoba koja gradi svoj vlastiti put, koja jako puno ulaže u sebe, koja daje 200% sebe u to što razvija, koja se suočava i sa rizicima, i sa strahovima, i sa neuspjesima, i sa pogreškama i pokušajima, i sa frustracijama na tom putu, će cijeniti tuđi put, tuđi trud, tuđi rad i ako primijeti nešto što smatra da je možda pogreška, će na lijep način sugerirati, ponuditi svoje iskustvo, savjet i tako dalje. S druge strane, osoba koja ne gradi nešto svoje, koja nema iskustvo tog puta izgradnje svoje priče, će puno lakše kritizirati ili pak s druge strane sumnjati u to kako je osoba do svojih rezultata došla. Zašto? Zato što ona nema to iskustvo da je moguće proći taj put zero to hero, odnosno da je moguće od ničega izgraditi nešto odnosno puno. I upravo zato ima smisla ona rečenica koja kaže da kada god ljudi pričaju o drugim ljudima zapravo govore o sebi. Kada netko kaže, ma nema šanse da je ona tako sretna, zapravo govori, vrlo vjerojatno, ja bih htjela biti tako sretna, ali ne znam kako doći do toga. Kada osoba kaže, ma nema šanse da je sve to pošteno zaradio ili zaradila, vrlo vjerojatno govori, pa ja bi to htio ili htjela, ali pojma nemam kako da do toga dođem. Kada netko kaže, ma daj, ona nije normalna, daje otkaz i pokreće svoj posao, zapravo govori, Pff, ja bih htjela tu hrabrost da ja to napravim da ja iskoračim ali me previše strah i ne znam kako da se suočim sa tim strahom jer kada ti netko kaže e ja ću to napraviti a ti si zadovoljan na mjestu na kojem jesi trenutno ti ćeš onda tu drugu osobu podržati diviti se njenoj odluci ali biti i miran sa samim sobom i zato ja jako volim citat koji kaže da samo sretni ljudi se mogu veseliti tuđoj sreći Ukoliko si tijekom slušanja ove podcast epizode osjetila da se prepoznaš u nekim riječima koje ti se ne sviđaju i da bi željela izgraditi tu sreću, odnosno kvalitetan, podržavajući odnos sa samom sobom, ali ne znaš kako to napraviti pa te trigerira možda tuđa sreća, ispunjenost ili bilo što slično tome, pozivam te da se pridružiš besplatnom treningu samopouzdanja kojeg ćeš pronaći na mojoj web stranici www.saraperanic.com. Hvala ti na pažnji i čujemo se u idućoj epizodi.